Poštovani gledatelji i gledateljice, Pazinjani i Pazinjanke, dobro nam došli u još jedne kronike grada Pazina. Ovoga mjeseca za vas smo izdvojili. Doznajemo više o tradicionalnom pazinskom sajmu te njegovoj povijesti. Predstavit ćemo vam neke od najboljih sportaša i sportašica grada Pazina 2021. godine. Za kraj donosimo vam atmosferu najveće pazinske fešte Rima. Ostanite s nama. Već tradicionalno svakog prvog utorka u mjesecu, svi već dobro znaju, u Pazinu se održava samanj. I tako godinama unatrag. Ali kada je krenuo, kako je započeo, otkrio nam je više novinar i publicist u mirovini Mirjan Rimanić. Prve informacije, dakle prve vijesti o Pazinskom sajmu, odnosno o sajmu u Pazinu, sežu u 17. stoljeće 1539. kada je bilo dopušteno, znači, trgovati, prodavati subotom u gradu. Dakle, to je vjerojatno bilo negdje u okolici crkve. Zašto? Jer tada su zapravo crkve bile središta i ljudi su se okupili oko crkava i zapravo tamo su trgovali. Vjerojatno je to prvo trgovanje, zapravo se odnosilo na trgovanje stokom, jer su zapravo seljaci jedino što su mogli unovčiti, to će do gotovog novca kojima su morali plaćati poreze, osim onih u maturi, bio je novac i oni su ga dobivali prodajom stoke. Isto tako, dakle, na ta mjesta gdje se prodavala stoka dolazili su razni trgovci, drugi proizvodi, recimo, ne znam, kovači, stolari, tkalci, krojači, koji su prodavali, odnosno razmjenjivali svoju robu za stoku, odnosno za novac koji su dobili od seljaka na tom mjestu. Preciznije podatke o Pazinskom sajmu zapravo dobivamo iz 19. stoljeća. Dakle, u 19. stoljeću Austrija, rekli bi se, uvodi tadašnji red i oni zapravo daju Pazinu da ima 4 sajma godišnje. Dakle, u Pazinu se sajam održavao 19. ožujka, 17. i 27. travnja, 2. kolovoza, dakle na Rim, 29. rujna i 1. listopada. Dakle, to su bili ti sajmovi koji su zapravo bili jako poznati i na njima su se okupili trgovci iz cijele Istre, dakle, i iz širih krajeva Istre. U to vrijeme znamo iz jednog kalendara Istran, znači to je jedna knjiga Istran se zove, da su Pazin i Buje zapravo bili najjači trgovački centri u to vrijeme, gdje su se održavali veliki sajmovi i slijevali su se trgovci iz raznih krajeva. Znači iz zaleđa Istarskog, pa onda zapravo iz Italije, znači iz Trsta i gore sjevernih krajeva. 1892. godine, znači carsko namjesništvo Trstu, pazinskom gradonačelniku Anti Dukiću, daje dopuštenje da se u Pazinu održava sajam svaki prvi utorak u mjesecu. Dakle, od 1892. seže ta tradicija da se u Pazinu održava sajam svakog prvog utorka u mjesecu. To se sve događalo do 1942. godine. Dakle, u kolovozu na Rim, kad je održavan sajam, došli do sukoba između pazinskih fašista i grupe mladića tu iz Pazinskog polja, koji su nakon toga pobjegli preko Učke u partizane i tad su fašisti bili zabranili sajam. Nakon toga, znači, do kraja rata u Pazinu se sajam nije održao. Prvi poslijeratni sajam održan je 6. kolovoza 1946. Dakle, to je bilo u sklopu blagdana Rima i to je opet bio utorak, prvi utorak u mjesecu, i dakle i od tada je nastavila tradicija do danas da Pazinski sajam se održava prvi utorak u mjesecu. E sad, rekli smo prije, znači, da prostor sajma je najprije bio negdje dole oko crkve. Kako se grad širio, znači, prema istoku, prema željeznici, razvio se trg, današnji trg Slobode, u neko vrijeme Vinski trg i već prema vlastima koje su bili dali, austrijske, italijanske i tako dalje. Znači, mijenjao se naziv trga, to je bio Sajmeni trg. Dakle, gdje se danas nalazi ona velika stambena zgrada, evo ja se sjećam, do 63. godine, bila je javna
vaga. Znači, tamo vi ste mogli doći sa zapražnim kolima na vagu i oni su vas izvagali koliko ste imali tereta i na povratku ste ovoga prazan voz, rekli bi mi, ili ti prazna kola izvagali i znalo se koliko ste tereta prodali. E sad, dakle, tu se trgovalo znači vinom i recimo robom široke potrošnje. A stočni sajam, odnosno stočno sajmište, izgrađeno je negdje oko 1910. godine, negdje gdje je danas ovoga gimnazija strukovna škola Jure Drobrile. Uh-huh. Dakle, iza gimnazije škola Jure Drobrile, znači gdje je danas sjedište Azrija, je bila klaonica. Dakle, ta je klaonica izgrađena 1910. a ispred te ovoga gdje je sad škola, tamo je bilo sajmište, znači bilo stočno sajmište. To stočno sajmište izgledalo je, ono je znači uklonjeno od 89. godine kad je počela gradnja škole, mislim dobro se stari pazarski sjećaju tog ovoga sajmišta. Dakle, to su bili betonski stupovi sa šinama na koje se vezivala stoka, gdje su dolazili ovoga trgovci, odnosno mesari, koji su evo imali klonicu tamo ovoga, odmah, znači to neposrednoj blizini. Ja vjerujem da danas, jako malo ljudi zna da danas i danas i Pazin i danas ima stočno sajmište, međutim, budući da se ne trguje stokom, to sajmište zjapi prazno, a ono se nalazi u neposrednoj blizini ovoga veterinarske ambulante gore u Dubravici. Znači, tamo imate ograđen prostor, tamo imate ovoga rampu, za, odnosno imate ono za dezinfekcijsku ovoga vodu i tako dalje. Međutim, kad se ja sad je podbio gore, to je bilo pre par mjeseci, to je bilo sve zarašeno, znači vjerojatno, mislim, stokom se više ne trguje, tako da se zapravo taj sajam preselio ovoga u grad. E sad, znači, do 63. godine, znači dok se nije došlo do rekonstrukcije Trga slobode današnjega, sajam se održavao, znači roba široke potrošnje održavala se ovoga na tom trgu. Znači, di sada sa zapadnog dijela trga, gdje imate one prolaze su klupe, znači tamo su bili štandovi sa tom robom široko potrošnje, sjećate su i bile tamo igračke, tamo su prodavali odjeću, prodavalo se haljine, znam su žene tamo redovito kupovali, da su dolazili ljudi sa koji su iz Slovenije, koji su prodavali košare, koji su prodavali brente i te druge stvari koje su zapravo tu bile potrebne nama. Dakle, 63. godine kad se trg rekonstruira, znači tada dolazi onaj spomenik koji je sada u parku, se miče iz trga u park, tu se formira autobusna stanica i sajmište kreće, odnosno sajmište se premješta u današnju ulicu Šetilište Pazinske gimnazije. Dakle, taj sajam negdje u to vrijeme, znači otprilike kao i danas, zaprema ovoga taj prostor. Negdje 90. godina kad je ovoga naglo, kad se počeo otvarati vrata kineskoj robi, sajam se naglo širi. Tako da je sajam tih 90. godina, damo do 2005. 2006. godine, zapravo obuhvaćao cijelu Šetilište Pazinske gimnazije, prolaze tamo kod škole, tamo kod ulica gradskih igrališta, čak i cijela ulica Jokin Rakoca i ovoga parkirišta iza spomen doma. To je bilo nešto strahovito. Znam su tada bile velike primjedbe, da ljudi ne mogu se kretati po sajmu, da se ne može doći do škole, da se ne može, ne znam, bilo kamo i tako dalje. Međutim, kako su se počeli otvarati trgovački centri, kako je ta roba, ajde recimo te jeftine mode, počela biti dostupnija svima, sajam se pomalo sužava i ja mislim da je došao negdje na te današnje gabarite. Tako da, njegova budućnost, no, pitanje je kako će se odvijati, ali treba znati jednu drugu stvar. Zapravo, Pazinski sajam nije samo mjesto na kojem se trguje, nije samo mjesto na kojem se prodaje, kojem se nudi roba, traži se roba, zapravo to je mjesto susreta. Tako da svaki čovjek ima razloga da dođe bilo od kuda u Samanju, Pazin, da porazgovara s nekim, da sretne nekoga, da čuje nešto i dozna i tako dalje. Gledajte, Pazin, ja ću sad ovako reći malo ljubomorno, dakle, budući da sam ja Pazinac, Pazin je zapravo zadržao jednu draž druženja. Znate, pričao mi jedan kolega koji godinama živi u jednom primorskom gradiću, kaže, ja ti svake subote dolazim u Pazin, jer znam da u Pazinu uvijek mogu naći nekoga s kim mogu razgovarati o bilo čemu. Razumete? A dok drugdje, ne znam, svaki pije svoj kapućino i broj euro i tako dalje. Dakle, što više zadržimo, kažem, tu mogućnost da razgovaramo, da se družimo, da razglavamo ni o čemu, zapravo onda smo
držimo nekako identitet svoj kraj i do tada će taj sajam zapravo imati neku svoju budućnost, jer opet ako mi gledamo samo na robu, možemo jeftiniju i kvalitetniju bilo kako kupiti bilo gdje, ali opet je što su tome, treba doći na samanju pazit, nekoga vidjeti, nešto je kupiti, do drugog utrka. A i naše su kamere posjetile sajam prošloga mjeseca te razgovarali s prodavačima. Ja sam Sonja Marchioli, živim na Krku, inače sam iz Zagreba. Ovo je znači Kuhača Krk, JDO, znači prodaja, trgovina i proizvodnja drvenarije, košara, ima i nešto metalnog programa. Evo. Kako nastavite drvenarije i košare i kako to da ste ovdje u Pazinu već dugi niz godina? Pa ovako, u Pazinu sam već, ne računajući koronu, 6 godina, mislim čak, svašta se već dešavalo. Znači, to su proizvodi koji se rade na puno lokacija u Hrvatskoj, znači baš posebno ljudi i po narudžbi se može nešto napraviti i oni tradicionalni proizvodi korisniku za svakodnevnu upotrebu. Vidim da su tu na štandu i domaći, ali i strani. Što nekako najčešće gledaju ili što najčešće kupuju? Pa ovako, domaći više gledaju znači ono što je korisno. Naravno, za kuću dosta alata, tu u Istri jako puno ovoga, ono, ide alata i daska za tijesto recimo. Dok turisti više ovak neke sitnice, znači ne znam, nešto od maslinovog drva ili nekakva košara, što oni više zapravo u svojoj zemlji nemaju proizvodnju toga, što su izgubili nažalost. Da. Jeste li zadovoljni Pazinskim sajmom? Je, evo, ne bi dolazila redovno da nisam zadovoljna. Ja sam Dragan Žufić, tu blizu Pazina na selo Troštin. Koliko dugo dolazite na sajam i što sve nudite na Pazinskom sajmu? Ja prihajam, brzo će biti 30 let. Na Samanj i ja sam kovač po zanimanju i nudim kovačke proizvode. Nešto malo starine recimo, nešto malo starine, uglavnom kovačke proizvode. Znači to sve delate sami? Ja. Kako, jel ljudi prolaze, jel kupuju šta? Ma vremena se gambijevaju, ni to kako na početku kad sam počeo hodit, pred, ću reći opet skoro 30 let, ali ipak je ovaj zanimanja još i vole pogledati i stranci i turisti i tako. Neki nešto kupe, manji dio, tako. Majstor kao majstor ne smije prvenstveno obratiti pažnju na vrijeme. Moraš okvirno znati, moraš nešto si izračunati. Ali ako ćeš samo vrijeme gledati, onda nikad ne biš ni napraviti. To mora biti u drugom planu, ali opet ću reći, neka ekonomija mora postojati. A nešto se dela, uglavnom, ne nešto, nego većina se ne dela samo jedan komad posebno, nego se gleda barem da je 5 komada ili 10 komada i tako, pa ukupno si nešto izračunaš i tako. Zadovoljni općenito Pazinskim sajmom? Ma ja. Lijep je sajam i tako, dobro, i bije ta prekid zbog korone, pa su nam bili gambijali lokaciju, to nam je dosta ovaj otežalo, jako otežalo. Danas smo prvi dan opet na starem mjestu, kada smo u stvari bili 25 let dok nije došla ta korona, i to nam jako puno znači. Ja bih ovim putem isto zamolio nadležne da ako, jako bi nam bilo važno da zadržimo stare pozicije, postojeće pozicije, to nam je jako važno. Zbog kontakta sa kupcima, sa ovaj, mušterijama i tako. Samanj se zasniva bez obzira na modernu tehnologiju. Na internete, mobitele, ne znam, čas sve ne postoji. Duša samlja je direktni osobni kontakt sa čovjek sa čovjekom, pa ne mora to biti mušterija. Ja i vi ćemo se vidjeti, ćemo se sjetiti da smo govorili, ćemo se skušta pozdraviti. Će nam biti drago da smo vidjeli, pak ako čak i prodaje ili kupi, to je u drugom planu, ne. Uh-huh. Ali sve se svodi na taj direktni kontakt s ljudi, ono čaj je od pamti vijeka bilo. Uh-huh. To je duša sam ja. Sljedeće minute posvetili smo sportu. Za početak predstavljamo vam neke od najuspješnijih sportaša godine te specijalne nagrade koje su im dodijeljene. Prije nekoliko mjeseci u našim kronikama upoznali smo mladog Matana Katalinića, uspješnog tekvando i kickboxing sportaša, a grad Pazin dodijelio mu je i posebnu nagradu. Dobio sam titulu za najperspektivniji sportaša grada Pazina, to je jedna posebna titula. Mogu reći da sam stvarno ponosan jer sam je osvojio onako svih onih napornih treninga i zalaganja i svih ovih lijepih ostvarenih rezultata. Isto tako želim se zahvaliti Sportskoj udruzi grada Pazina koja mi je uručila u nagradu i koja je pratila sve moje
rezultate kroz lansku godinu. Zato je neko veliko hvala njima. Nagradu stvarno nisam očekivao da ću dobiti, dok nije mama tako nešto malo porazgovarala s ovim ljudima tamo i tek kad sam čuo da ću na kraju dobiti tu nagradu, bio sam stvarno sretan i ponosan na sebe. Sada je neka ljetna pauza, kako ti predstoji dalje, jel dolaze neka natjecanja, se spremaš za nešto ili sad malo odmaraš? Evo sad je jedna mala pauza, za par dana krećemo opet i opet idu 7., 8., 9. mjesec pripreme i na kraju početkom 10. na svjetsko prvenstvo u Italiju Jezelo. Ili imaš neko onako ostvarenje, si zadao neke ciljeve koje moraš ove godine ostvariti? Da, naravno, dakle sad na kraju godine želimo u Pazin dovesti titul svjetskog prvaka i, evo, i to mi je najveća titula za sad što želimo osvojiti. A s kickboksinga prelazimo na utrke. Upoznat ćemo najboljeg sportaša te najbolju sportašicu godine. Ja sam Ali Šćulac, bavim se kartingom od 7. godine i vozim trke. Kako si ti ušao u taj svijet kartinga i trka i kakve to aute ili, jel se to kaže aute, kakva vozila voziš? Znači, vozim karting, vozim i džipa, Suzuki Samurai, a tako sam ušao da sam vidio zapravo karting sam i tata me provoza par krugova i to sam zajedno zavolio i stija sam to voziti. Budući da stojimo pred jednog takvog kojeg ti voziš, možeš li nas malo uputiti kako je to vozilo, šta to sve ima, kako se to vozi? Pa znači, to je od Rotax Senior motor, ima samo gas i kočnicu, nema kvačila. Tu je kočnica, tu je gas, ima par ventil koji otvori na 7000 okretaja, tako da brže ubrzava i to je više manje to. Ima filtere, ima normalno karburator, unutra ima iglu koja se može ići gore dolje za benzinu koliko ide u motor. I kojom brzinom recimo voziš kad si s ovim? Pa najbrže što sam išao je oko 110 km na sat. Wow. Do sad si, kako si rekao, počeo si već sa 7 malo ljubav prema tome, a ostvario si neke rezultate, pa tako i nedavno neke nagrade i neka priznanja od grada Pazina, pa možda malo da nas uputiš i u to. Znači, imam više nagrada, u junioru sam došao 3. na kraju godine u sezoni, prije toga sam vozio 60-ku gdje sam isto bio 2., 3. mjesto više manje. I dobio sam nagradu za najboljeg sportaša grada Pazina. Tata je taj koji sve to potiče i koji mi je zapravo i najveći sponzor i najveća podrška. Lijepo. A reci mi, je li imaš ti neki onako plan za budućnost ili za ovu godinu, neki cilj koji bih htio ostvariti? Pa stija bih se popet na postolje od 1. mjesta, to bi mi stvarno bio cilj jer moren i ako se potrudim mislim da ćemo uspjeti ja i tata. Nema puno žena u ovom sportu, ja sam jedina koja vozi kružne utrke u Hrvatskoj, ali u ostalim disciplinama ima naravno nekoliko žena. Počela sam sve zapravo i naslijedila od mog oca koji je također vozio utrke i od tada, od svoje 3. godine je nastalo ovo jedna velika priča, jedna moja karijera koja nadam se da će i dugo, dugo trajati. Sigurno o tome potvrđuju mnogi uspjesi tvoji, neke nagrade, pa možda da nam sad kažeš i onu zadnju, ali isto tako da se pohvališ možda na nešto što si najponosnija u svojoj dugoj karijeri. Zadnja nagrada koju sam primila je da sam postala sportašica grada Pazina. Čast mi je držati tu titulu još godinu dana. A ostale nagrade, najponosnija sam na zadnju utrku koja se održala u Češkoj, u Brnu, gdje sam imala najbrži krug utrke i borila se za prvo mjesto, no falila je jedna dlačica. Wow. Pretpostavljam da je to puno talenta, ali puno, puno rada i vježbe i sve tako to nekako krene iz dobrog kluba, je li tako? Tako je. Cijele godine, zapravo od samog početka, me prati Istra Racing Team Pazin, kojemu sam zahvalna na svoj podršci koju mi daju. Naravno, uz to su i ostali treninzi, ostali sponzori također koji me prate, pa bi se zahvalila svima njima. Gdje vidiš sebe recimo, vidiš li se dalje u tome za 5-10 godina, imaš sad neki onako cilj koji planiraš ostvariti možda i ove godine? Trebali smo napasti titulu prvaka Hrvatske u kružnim utrkama,
No, korona i sve to nam je malo poremetilo planove i dalje nastavljamo u ovom sportu. Planiramo se natjecati sa novim autom, Audijem S1, koji isto tako spada u veću klasu, to znači nova konkurencija i nove pobjede, nadamo se, tako da će biti vrlo zanimljiva sezona. Jedna od dvije posebnih nagrada otišla je u ruke Športskog ribolovnog društva Pazinčica iz Pazina, koje je osnovano 1972. godine. Udruga se bavi promocijom i razvojem sportskog i rekreacijskog slatkovodnog ribolova, očuvanjem okoliša te zaštitom ribljeg fonda. Udruga su koja svake godine organizira brojna natjecanja na međunarodnoj, državnoj, županijskoj i lokalnoj razini, a njihovi su natjecatelji u disciplini lova ribe udicom na plovak, redoviti sudionici prvenstva Hrvatske, te su kroz godine ostvarili i neke zapažene rezultate. Od ove godine imat će i svoje predstavnike na prvenstvu Hrvatske i u disciplini lova na šarane. Treba spomenuti da su kao udruga i dvije vode na kojima održavaju natjecanja proglasili sportsko-rekreacijskim vodama u lovi i pusti, te ove godine kada obilježavaju 50 godina postojanja, izgradit će i pješački most na Barama i ugraditi solarne module na ribički dom u Cerovlju. Od srca čestitamo i njima kao i svim drugim dobitnicima nagrada. Za kraj sportskih minuta predstavljamo vam košarkaški klub Pazin. Klub koji ove godine obilježava 70 godina, nedavno je održan i uspješni dječji košarkaški kamp, a više o planovima u budućnosti otkrio nam je i Damir Čus, koordinator trenera košarkaškog kluba Pazin. Naš klub ima više kategorija. Ima u 9, u 11, znači to je mini košarka, onda imamo dječake, pa onda imamo predkadete, kadete, juniore, seniore. Znači sve kategorije imamo u klubu. Moram tu napomenuti i ove starije. Znači, mi smo sa seniorima prošle godine, kad se igralo po pandemijskim skraćenim uvjetima, bili praktički prvaci Istarske županije. Izgubili smo u, da tako kažem, u finalu od Crkvenice, iako smo bili minutu dvije do kraja tu negdje, pa nismo uspjeli kvalifikacijama za prvu ligu, ali sto je ove godine uspjela i mi evo našim sportskim prijateljima čestitamo. Još jedan put, iako smo im čestitali, znači seniorima smo, a ove godine smo išli ka stvaranju. Da li budeš deveti ili treći, nam je bilo, nije bilo svejedno, ali razvitak mladih igrača koji nastupaju senior je bio puno važniji, jer smo znali da prva dva mjesta unaprijed što će biti, što stoja gradski konkurenti i Pula. Znači, ali jedna je stvar što smo isto pored uspjeli. Znači, mi smo na državnoj razini uspjeli s generacijom predkadeta, evo upravo tu su sada kod nas, doći među najbolje u Hrvatske. Pandemija nas je spriječila za još bolje rezultate, a isto tako u kadetima smo uspjeli u kup regija. Znači, bili smo nakon stoje bolji od svih ovih ekipa iz Primorske goranske županije i to su nam dva bila dobra uspjeta na državnoj međužupanijskoj razini. Pored toga, u mlađim kategorijama generalno smo najuspješniji klub u Istarskoj županiji, što nas isto veseli, jer je uspjeli smo u mlađim, znači dječacima i predkadetima osvojiti prva mjesta, a druga mjesta u kadetima i juniorima, dok recimo stoja je prva dva mjesta osvojila u kadetima i juniorima. Međutim, nije bila znači bolja u drugim mjestima, generalno smo tu isto uspjeli, znači ako se gleda bodovno, biti generalno iznad, što nam je jedan kontinuitet. U 9. mjesecu čekaju nas, znači, novi turniri. Imat ćemo turnir dječaka, nakon toga ćemo imati naš tradicionalni Marijan Salomon Samko, znači turnir juniora u tom godištu, praktički izlaznih junija, mlađih, seniora, a nakon toga imamo i turnir predkadeta. Znači, i tu ćemo imati ekipe iz Hrvatske, iz Istarske županije, računamo na ovoj kategoriji dječaka da ćemo praktički sve ekipe kupiti i još par vanjskih. Na turniru junior, senior računamo da će biti tri ino ekipe, od toga jedna jako renomirana, ali još nećemo izaći sa imenom jer smatramo, dok ne usaglasimo sve, da nije korektno. A pored toga imat ćemo, znači ovaj Matko Gortan, pokojni naš igrač Matko Gortan, u predkadetima sigurno će nastupati naši prijatelji košarkaškog kluba Dražen Petrović Šibenika, jer tradicionalno mi idemo tamo
na turnir Krke što imaju oni kod nas i Belišnja i imat ćemo i tu jedan lijepi turnir. Nakon toga, jasno, do konca godine još naslijedi božićni turnir u Poreču. Početkom godine, već govorim i u 2023. imat ćemo i usječanski turnir dječaka, a u međuvremenu, jasno, imat ćemo i takmičenje u Istarskoj ligi, u Međužupanijskoj ligi i seniori u drugoj ligi Zapad. Znači puno uspjeha i puno planova i to u godini u kojoj ćete proslaviti 70 godina djelovanja. Da, evo ga, upravo ste me malo zaskočili što sam vam htio reći. Znači računamo da u ovoj godini, evo možda da snimite ovo igralište košarkaškog pod Lipom, kojim su se igrali takmičenja još 68. do 70. u Hrvatskoj jedinstvenoj ligi. Ovdje su gostovali i Šibenik, i Dubrovnik, i Sinj, i zagrebačke dvije ekipe, tu je bilo Dubkom puno, po 1000 ljudi. Wow. Očekujemo od grada i od sportske zajednice i od Pazin sporta da se urede ove tribine, jer evo, sama podloga mogu reći, ajde da je prolazna, ali ove tribine bi, na koje su mnogo generacija bili, da se malo poboljšaju, da se dignu na jednu veću razinu u ovoj godini. A ono što ste nam rekli, ove godine, koncem godine očekujemo da ipak na jedan dostojanstven način, koliko je god moguće, jasno, skromnim uvjetima, da obilježimo je taj 70 godina kluba u novije doba. Zašto? Jer sigurno se to igralo i ranije. Možda i 89 godina u Puli su došli do tih nekih zaključaka. 47. igrala se velika košarka, ali u sklopu garnizona imamo podatke iz lokalnog glasila. Znači, Pazin Buzet. Onda 49. se govori o formiranju sekcije, ali pravo ono što kažemo novija doba je tu 52. godina i mogu reći da je jedan od osnivača kluba Vlado Mrvoš još je, da tako kažem, vitalan, pokretan. Danas sam upravo s njegovim sinom kontaktirao i znači očekuje možda da će i on doći, ali računamo da onda ovu našu viziju i misiju dignemo na jednu razinu i taj klub, ako je ikako moguće, da u neko nagledno vrijeme idemo putevima stoje u prvu ligu, jer sve ova djeca, sve ovo nam je važno i najvažnije i ona tri naša cilja, ali ipak nekako bi bilo, ako je moguće, da idemo rang više, jer onda to dodatno stimulira djecu da treniraju. Ovo je znači naš cilj, znači igramo i živimo košarku i ne samo košarku, i evo u to ime i vama vam dajem ovu majicu i očekujem da nas i dalje pratite u našem radu. Hvala vam puno. Nakon dvije godine izostanka zbog epidemioloških mjera, ove godine se u Pazinu ponovno organiziralo veliko slavlje najvećeg godišnjeg blagdana Rima. Blagdan se slavi kao nasljeđe privilegija koji je crkva dala redu Svetoga Franje da oni koji na dan 2. kolovoza pohode crkvu Gospod Anđela u Asisiju dobiju oprost grijeha. Taj se običaj proširio i na mnoge franjevačke crkve, a među njima i pazinsku. Pa tako svake godine za Rim pazinsku franjevačku crkvu pohodi mnoštvo hodočasnika iz Hrvatske te raznih krajeva svijeta. Ove godine na sam dan blagdana u utorak 2. kolovoza svečano misno slavlje u vrtu Franjevačkog samostana započelo je u 19 sati. A centralna proslava organizirala se u subotu 6. kolovoza na glavnom gradskom trgu. U 20 sati i 30 minuta već tradicionalno otvorili su defileom i nastupom limene glazbe Pazin i pazinskih mažuretkinja, a nakon toga atmosferu je zagrijao Dražen Turina Šajeta u kojima su uživali mnogi. Nakon Šajetinih hitova nastupio je jedan od najdugovječnijih bendova s ovih prostora, grupa Magazin. Dragi naši Pazinjani i Pazinjanke, hvala vam što ste i ovoga puta bili s nama. Do sljedećeg mjeseca kada se družimo u novim kronikama grada Pazina, lijep pozdrav. Ostanite svakako uz program TV Nove.